Skoro pola milijuna maraka manje potrošili su u kolovozu kupci na tržnicama Federacije u odnosu na prošlogodišnju potrošnju. Stanje na tržnicama danas pesimistično. Trgovci kažu kako iz dana u dan vide i čuju sve više tužnih priča o siromaštvu. Znate što domaćinstvo ima, malo nešto proizvede, donese tu da proda, da bi sebi možda mogao kupiti vreću brašna, a nema mogućnosti da to proda. Penzioneri dolaze mi na pijacu, dva krompira, jedan luk, samo da mogu da prežim. Strašna je situacija, strašna. Dok jedni njih 10-15% žive balaho u izobilju, dotle imamo gro stanovništva našega koji je na rubu gladi i glada. Situacija nije bolja ni u drugim mjestima. Pad prodaje na tržnicama je očigledan, a potrošači se sve više okreću vlastitom uzgoju. Treba spomenuti da je dobar dio proizvođača svoju prodaju usmjerio na društvene mreže. Niti sam smanjivala, niti povećavala, samo da imam da preživim. A prodaja duplo se smanjila u odnosu na prošlu godinu, vjeru. Sve zavisi od perioda, da li je kraj mjeseca, da li je početak mjeseca. Uglavnom, bilo je i smanjenja cijena što se tiče proizvodnje. Ovo je dosta i naše, jer imamo plastenike ovaj gore kod Visokog. A cijene su sve iste, a nama su proizvođači digli cijene. Nikako stanje, znači. Što se tiče posla nikako nema. Znači, tanko je skroz stanje. Onako moramo opstati živo, ali teško, Boga. Da. Na prošlu godinu je posao upala, znači manje. Ovakav pad prodaje zbog općeg pada potrošnje u svijetu nije iznenadio ekonomiste. Očekuje se da će zbog deflatornih efekata morati doći do pada cijena jer će potrošnja do daljnjega ostati niska. Poboljšanje situacije za građane i prodavače može se očekivati tek na proljeće sljedeće godine. Ono što posebno zabrinjava jeste takozvana duga zima, kako ekonomisti već najavljuju, a odnosi se na zadnji kvartal ove godine, naredni kvartal prve, odnosno 2021. godine, kada će doći do značajnijeg pada ekonomske aktivnosti, samim tim smanjuje se kupovna moć našeg građanstva, smanjuje se potražnja za određenim proizvodima i to će vjerojatno pogoditi ponuđaču, u ovom slučaju sve one koji vrše plasman preko pijace, dakle kao poslovnog modela. Nakon što smo obišli tržnice po cijeloj federaciji, jasno je da su rezultati Federalne agencije za statistiku još i optimistični. Ovo je samo jedan mali komadić u mozaiku, u slagalici lošeg kupovnog stanja prosječnog građanina Bosne i Hercegovine. Korona je tome doprinijela, ali ona očito nije glavni uzrok. Nikola Bačić, BHT1, Mostar.